Dobar dan svima. Tema ove presice je prijedlog za pokretanje postupka za podnošenje tužbe radi utvrđenja ništetnosti međudioničarskog ugovora sklopljenog dana 30. siječnja 2009. između Republike Hrvatske i MOL-a. A sa obzirom na činjenicu do sad ništa nije napravljeno. Znači, današnjim danom Domovinski pokret je dao prijedlog za pokretanje postupka državnom odvjetništvu iz razloga koji smo naveli ovdje. Materijali ćemo vam dati, tako da imat ćete materijale kompletne u vezi toga o čemu se tu radi. Dužnost, ja ću samo reći ovaj jedan članak 3 iz Zakona o državnom odvjetništvu. Znači, državno odvjetništvo samostalno je neovisno pravosudno tijelo, ovlašteno i dužno postupati protiv počinitelja kaznenih djela i drugih kažnjivih djela i poduzimati pravne radnje radi zaštite imovine Republike Hrvatske. Znači, tema je vrlo jednostavna. Moram vas podsjetiti da je zadnji put u intervju gospodin Dobronić izašao poduprto taj naš prijedlog, predsjednik Vrhovnog suda. Gledajte, znači, mi smo završili sve pravne instance. Imali smo prvi dio koji je bio na Županijskom sudu, utvrđeno je da je kaznenim djelom taj ugovor napravljen, mito je bilo u tom dijelu, između Hernadija i Sanadera. Nakon toga, ta optužnica je potvrđena na Vrhovnom sudu. Zadnja instanca, koja nije de facto ukidala pravomoćnost te odluke, ali je bila zadnja instanca u Republici Hrvatskoj, je potvrda Ustavnog suda da je to bilo kazneno djelo. Nakon kad se utvrdi kazneno djelo u nekom postupku, mora se pokrenuti građanska parnica kojom će se vratiti imovina koja je protuzakonito stečena. Znači, to vam je u svim situacijama, pa i u ovome. Što se tiče arbitraže i tog dijela koji vidim da se već u eteru pokušava to staviti, da to arbitraža odlučuje, to nije istina. Arbitraža u ovom slučaju nema nikakve veze sa ovim postupkom. Eto, koliko imate kakva pitanja, slobodan sam. Sim da bi još samo rekao da smo upozorili ovome u ovom našoj predstavci da bez odlaganja glavna državna odvjetnica pokreje sudske postupke koje je duža po zakonu i upozorili smo da nečinjenje također kazneno djelo. Dobro, vi na neki način prozivate DORH da ne radi svoj posao? Pa mi prozivamo DORH da ne radi svoj posao, da, zato što DORH je taj koji treba štititi imovinu Republike Hrvatske. Znači, u ovom slučaju to može DORH, a može neko od vlasnika. Kad kažemo neko od vlasnika, što znači neko od vlasnika? Ako je imovina Republike Hrvatske, Vlada Republike Hrvatske je ta koja treba štititi imovinu Republike Hrvatske. Znači, ovim dijelom mi trenutno pozivamo DORH da to radi. Mi ćemo vrlo brzo poslati još jednom to. Nakon toga ćemo mi napisati tužbu, ako nemaju dovoljno resursa pravnih, da što bi bilo nonsens, ali evo, mi ćemo se dati truda da napišemo mi tužbu, a nakon toga to je kazneno djelo nečinjenja. Gdje ovo je priča odgovornost Andreja Plenkovića? Pa gledajte, Andrej Plenković je predsjednik Vlade i on je taj koji treba braniti imovinu Republike Hrvatske. On kao nositelj izvršne vlasti je taj koji u tom sporu treba obraniti imovinu Republike Hrvatske. On kao vlasnik također bi mogao podnijeti građansku parnicu u tom dijelu. Kako komentirate ono velebno najavljivanje na Badnjak 2016? Jel rekao da će to brzo biti onih već u proces? Pa da, evo, čuli smo ovih dana da najavili su i stadion, pa evo, sad čekat ćemo da vidimo i od tih najava. Kad god neka afera i kad god neka neugodna situacija bude u prostoru, uvijek se najavi nešto velebno, a vrlo brzo, evo, sad recimo bio najava tog stadiona, odmah nakon toga jedna ministrica je rekla da niko nije obećao će to država graditi. Mislim, to je smiješno. Što mislite, zašto do tog postupka niže to smiješno sad nije došlo? Mislim, ako su sve te tri pravne instance na neki način, kako vi kažete, dale zeleno svjetlo da DORH radi svoj posao? To je pravo pitanje. To je pravo pitanje. Kad pričamo i o rafineriji Sisak i o tim nekim ugovorima koji oni tvrde da je to moralo se ili nije moralo, ovdje nema ni jedan pravni argument koji može reći da to ne može se tako raditi. To se pokrene postupak, a poslije se u toj građanskoj parnici vlasnici se mogu dogovoriti i prekinuti parnicu. Ali izbijati sebi, sam sebi argument da ne pokrenete građansku parnicu za povrat imovine je, neću možda, da li ću potrebiti tešku riječ, ali na neki način veleizdajnički čin.